Medovik torta sastojci za korice 100 g maslaca, 2 kašičice sode, bikarbone, 200 g šećera, 3 jajeta, 130 g meda, 6 g brašna za fil, 400 g kisele pavlake, 500 ml slatke pavlake, 150 g šećera u prahu za dekoraciju 100 g mlevenih pečenih flešnika, mleveni višak pečenog testa od korica priprema u vandlicu staviti brašno i ostaviti je na stranu u odgovarajuću posudu staviti maslac isjeckan na kockice, sodu bikarbonu, šećer i med, i jaja razbiti u dublji tanjir, viljuškom ih umutiti samo da se sjedine i dodati u posudu sa ostalim sastojcima. Staviti posudu na špored i na srednju i te temeperaturi otopiti sve sastojke uz neprestano mešanje drvenom varjačom. U sredinu brašna napraviti udubljenje i odmah sipati otopljenu smesu. Umesiti testo. Testo će biti pomalo lepljivo, ali ne dodavati više brašna. Radnu podlogu posuti sa brašnom, nabrašnjenim rukama izručiti testo, blago ga izdužiti u valjkasti oblik i podeliti na devet jednakih delova. Od svakog dela pobrašnjenim rukama oblikovati jukicu. Jupkice poređati u odgovarajuću posudu koja se stavi u veću kesu i ostavi u frižideru da odstoji 30 minuta. Pošto se korice peku preko pek papira koji se stavi na veliki pleh od električnog šporeta, iseče 9 listova papira. Na svakom listu ocrtati krug dna kalupa sa obručem za torte veličine 24 cm. Rernu ugrejati na 180 stepeni. Izvaditi uvkice testa iz frižidera. Uzeti prvi list pek papira i staviti ga tako da iscrtana strana bude okrenuta ka radnoj podlozi. Prvu jukicu staviti na sredinu iscrtanog kruga i polako razviti testo u koricu. Prilikom razvijanja testo razviti šire nego što treba oko 0,5-1 cm. Preko testa pritisnuti blago dno kalupa da bi se ocrtao krug. Nožem za pizzu po konturama iscrtanog kruga iseći testo za koricu. Višak testa odvojiti od korice i ostaviti isto na pek papiru. Papir, zajedno sa koricom i viškom testa, samo prebaciti u pleh i staviti da se peče tačno 4 minuta. Dok se korica peče vi razvijate drugu koricu na isti način i postupak ponavljate sve dok se ne ispeču sve korice. Posle 4 minuta izvaditi pleh, staviti ga na radni deo i papir samo prebaciti na rešetku za testa ili izvel. Šporeta, staviti drugu koricu da se peče. Višak ispečenog testa skloniti sa pek papira u odgovarajuću posudu pečene korice stavljati jednu preko druge. Kada se i zadnja korica ispekla ostaviti da se ohladi, pa preko korica prebaciti kuhinsku krpu, dok se sprema fil. Fil, preko veće cediljke staviti gazu i pre nego što počnete da pravite tortu, kiselu pavlaku izručiti u gazu da bi se ocedila preko pavlake vratiti krajeve gaze i ostaviti na sobnoj temperaturi oko 3 sata da se kisela pavlaka dobro ocedi. Povremeno, blago, preko gaze ispretiskati pavlaku kašikom. Slatku pavlaku umutiti penasto, ne previše čvrsto, uz postepeno dodavanje šećera u prahu. Zatim iz dva puta ubaciti oceđenu kiselu pavlaku i krem čvrsto umutiti. Ja sam dobila jedan ke krema. Odmah sam odvojila 200 g za dekoraciju, a ostatak krema podelila na 8 delova postoge, da bi mi fil bio svuda iste debljine. Na sredinu tacne za tortu razmazati malo fila, pa staviti prvu koricu da se ne bi korice pomerale prilikom filovanja filovati korice i ređati ih jednu preko druge tako da svaku narednu koricu blago pritisnuti prema donjem filu. Na kraju celu tortu premazati sa odvojenih 200 gefila. Dekoracija Sjediniti mleveni lešnik i mlevene delove od viška pečenog testa za korice. Pomoću silikonske lopatice mrvice prvo naneti na stranice torte. Pa na kraju prekriti mrvicama i površinu torte. Tortu ostaviti da odstoji preko noći u frižideru. Za najnovije recepte kliknite zvon, s like i subscribe.